Pozdrav ekipa, evo nas danas iz Dalmacije, iz Sukošana. Tu smo sa gospodom iz Ciglera, oni danas imaju ovdje prezentaciju svojih vozila koje su izložili ovdje danas i predstavljaju vatrogascima da vide što rade i kako. Pa recite nam nešto o vama, evo s nama je... Ja sam Željko Pisk, ja sam voditelj prodaje vozila u firmi Cigler u Zagrebu. Firma Cigler u Zagrebu, odnosno Hrvatskoj, postoji od 2001. kada smo osnovani. Krenuli smo iz nekakvih 30 ljudi, danas smo negdje na oko 180 zaposlenih. Radimo na dvije lokacije, jedna lokacija je u Zagrebu, druga lokacija je u Kutini, otprilike pola ljudi je na jednoj lokaciji i na drugoj lokaciji. Radimo godišnje između 120 i 150 vatrogasnih vozila za europsko i svjetsko tržište. Od tog broja vozila nekakvih 10% otprilike otpada na hrvatsko tržište i na tržište koje je tu u okruženju. Bitno je reći da imamo svoj vlastiti razvoj, svoju konstrukciju, da radimo proizvode u principu prema zahtjevu kupca i da se prilagođavamo maksimalno zahtjevu kupca. Moram napomenuti da radimo sve tipove vozila, od nekakvih malih jednostavnih vozila do kompliciranih aerodromskih velikih vozila. Evo, vidjeli smo tu primjer, to će gledatelji moći vidjeti, od motocikala pa sve do velikih aerodromskih vozila. Točno, do velikih vozila. Koristimo apsolutno najnoviju tehnologiju koja se koristi danas u vatrogastvu, iz razloga što osim za domaće tržište radimo i za zahtjevno europsko i svjetsko tržište gdje morate pratiti tu tehnologiju, tako da tu ako hoćeš uspjeti moraš taj dio koristiti. Danas smo ovdje dopeljali ili pokazali jedan dio našeg programa jer je nemoguće to sve skupo dopremiti. Malo smo se više fokusirali na tip vozila s obzirom da ide požarna sezona za gašenje požara otvorenog prostora ili šumskih požara. Tu je jedno vatrogasno vozilo autocisterna i jedan mobilni zapovjedni centar koji smo napravili za vatrogasnu zajednicu Šibensko-kninske županije. To je recimo jedno od dva, odnosno tri vozila koje opće takvog tipa u Hrvatskoj jesu. Opet napominjem, sve je napravljeno u Hrvatskoj i projektirano u Hrvatskoj. Evo, mi smo uzbuđeni, krenut ćemo sada snimati vozilo po vozilo, pa ćemo u sljedećem epizode svaki put ćemo vam predstaviti jedno od tih vozilo. Hvala vam puno za strpljenje i za to što želite nam to isprezentirati i vidimo se kasnije kod vozila. Hvala. I evo nas ponovno ovog puta predstavljamo vam vozilo Unimog U5000, proizvođač Cigler, Hrvatska. Gospodin Željko, nešto više o ovom vozilu. Dobar dan, evo nas ponovo kod vatrogasnog vozila za gašenje šumskih požara na području Unimog U5000. Vozilo je napravljeno baš za gašenje šumskih požara, znači za gašenje požara na nepristupačnim terenima. Vozilo podvozje je dimenzionirano na način da može savladavati ekstremne nagibe, odnosno visine. Vozilo je opremljeno sa 5500 litara vode, Ciglerovom pumpom srednjeg i visokog tlaka kapaciteta 2000 litara i 400 litara kod visokog tlaka. Na krovu je bacač ručno upravljiv kapaciteta do 1200 litara i oprema nužno potrebna za gašenje požara na terenima. Boksovi su ovdje dole ovako stavljeni. Boksovi su stavljeni dolje jer je bila tendencija izrade nadogradnje na način da bude što niže težište. Zbog toga je spremnik zauzeo cijelu poziciju nadogradnje nisko dolje da bi imali nisko težište, da bi vozilo moglo ići na velike nagibe po tim vrletima, a nužno oprema je stavljena u donji dio
koje je potrebno za gašenje, znači odnosi se prije svega na vatrogasne cijevi, nešto od vatrogasne opreme spremljeno je na krovu i jedan dio je spremljen tamo sa druge strane. Znači malo drugačija koncepcija od prijašnjeg vozila koji je također bio prezentiran kao vozilo za gašenje šumskih požara. Da. A tu se nalazi frižider za rashladno piće. Tako je. Da se može ekipa osvježiti na terenu. Apsolutno, što je vrlo bitno nakon tih velikih vrućina, požara i svega toga skupa, da dečki koji jesu da si mogu poslije toga se osvježiti hladnom napitkom, vodom. Znači tu je dovedena instalacija i sve da može biti prikupljeno? Apsolutno, apsolutno. Dobro. U zadnjem dijelu je pumpa, znači upravljački dio koji je bitan za vatrogasca i za gašenje. Prostor je zamišljen tako da je sve skupo otvoreno radi puno lakše pristupačnosti i brzine kod gašenja požara. Ovaj dio koji je stavljen gore namijenjen je kod povlačenja ili kod gašenja, pa kad se on mora micati, da ne mora svaki put namatati cijevi na vitlo, nego on samo nabaca brzinski cijev gore preko ovoga i može se pomaknuti. Dobije se malo na brzini, u nekim varijantama je to i kod bježanja, da tako nazovimo dobro, jer vi znate da kad se jedanput uđu u nekakve šume, požar, vjetar može promijeniti smjer požara i nekad se vatrogasci nađu u opasnosti i moraju se brzo maknuti iz tog dijela. To omogućava da se brzo makneš, a da ne oštetiš vozilo i da neke stvari ti ne ostanu na požarištu. Kao što na ostalim vozilima zna biti bočno, ovdje vidimo na ovoj kutiji. Kutija je iskorištena za nivokaz vode, jesam u pravu? Točno. Znači, nivokaz je pokazan i sa bočne strane, ali i sa zadnje strane, tako da kad su vatrogasci malo udaljeni od vozila, da on u svakom momentu ima kako mu je stanje vode. Upravo dobro, i vidimo da ima dva različita FIA tlačne cijevi, znači ovaj... Razlika je u tome što, znači i u protoku, ali razlika je u dužini, znači ovo je do 100 metara, a ovo tu je negdje 80 metara koliko on može razvući. I vitla se namataju elektronski, jel? Tako je, vitla se namataju električnim putem, u slučaju da ta elektrika zakaže, uvijek postoji varijanta i namatanja putem ručne. I radioveza je tu? Radioveza je tu, znači to je opet onaj dio gdje vatrogasac kad je otraga može komunicirati preko, da ne može ići u kabinu, nego da može komunicirati i sa svog upravljačkog dijela od otraga. Dobro, da vidimo još naprijed. S druge strane što ima? Znači, s druge strane, opet u ovom prostoru nalazi se klasična oprema za vatrogasce, mlaznice, prelaznice, razdjelnice, znači onaj dio koji je vezan uz vodni dio. I ovdje tu je isto smješteno nešto od vatrogasne opreme u obliku vatrogasnih tlačnih cijevi. Kabina vozila je klasična. Apsolutno klasična, tako je. Klasična. Malo ćemo snimiti da vidimo nakon kako je kabina. Dobro, tu sad dečki, pošto su sa puta, pa ima malo svojih osobnih nekih stvari, ali vidite, kabina je klasika. Ono što u osnovi treba kod svakog vatrogasca, to je radiostanica, komunikacija, da znaju šta, i ovaj upravljački pult koji je smješten naprijed, da on može upravljati ovim dijelom oko signalizacije, rasvjete kabine, okoline i ima informacije da li nešto pušta ili ne pušta. I naprijed je ovo vitlo za izvlačenje još? Naprijed se nalazi vitlo za izvlačenje, 8-tonsko vitlo, da on može sam sebi pomoći ako negdje zapne ili da možda povuče neko drugo vozilo ovako. Dobro, eto. Gospodin Željko, hvala vam puno na ovoj prezentaciji. Vidimo se u sljedećoj epizodi, jednoj od sljedećih epizoda gdje ćemo predstaviti još jedno vozilo. Dragi gledatelji, lajkajte, šerajte, gledajte naš kanal i do sljedeće epizode. Pozdrav! Pozdrav!